Assalamu alaikum, dragi trećaci. I danas smo na času bosanskog jezika. Za današnji rad će vam biti potrebna čitanka, sveska za bosanski jezik i pribor za pisanje. Na prošlom času ste imali za domaći zadatak da pročitate prvi dio knjige koji nosi naziv Djeca naše ulice, koji se nalazi u vašoj čitanci i na taj način da se pripremite za današnju analizu. Nadam se da ste svi pročitali odlomke iz čitanke i da ste spremni za zajedničku analizu. A sada, poslušajte prvi dio knjige. Djeca triju ulica. Djeca naše ulice. U ulici su se okupila sva djeca, pa su se igrali raznih igara. Neke od brojalica su izazvale svađu među djecom, koje su se onuda razišla na različite strane. Jedno dijete je crtalo po zidu, drugo je bralo tuđe šljive, treće je iz ljubomore preseklo konac dječaku koji je puštao zmaja. Iznenada je počela padati kiša, pa su se djeca razbježala kućama. Kad je kiša prestala, opet su se našli na ulici i nastavili se igrom. U igru su se ubacile i djevojčice i opet je zbog brojalica nastala prava svađa. Ko zna kako bi se sve završilo da nije pala noć. Ona je progutala ulicu i djecu stavila na spavanje. Spavao je i Orhan, najmlađi dječak iz ulice. Na veliku radost djece, u ulici je otvorena nova knjižnica. Djeca su ubrzo zavoljela i tetu koja je u njoj radila. Bili su sigurni da ona zna baš sve. Orhan je poželio poći u knjižnicu i vidjeti tu tetu o kojoj su sva djeca pričala. Tražio je od knjižničarke da ona odabere neku knjigu za njega, a ona je izabrala Snjeguljicu. Pošto Orhan nije znao čitati, knjižničarka mu je prepričala priču, a on je se na kraju zahvalio i požurio ispričati priču svojoj majci. Dječak Erhan je slavio rođendan, pa je tog dana izašao na ulicu i pozvao svu djecu da dođu na proslavu. Bili su pozvani svi osim Orhana, jer je on dva dana ranije nagazio Erhana dok su igrali lopte. Poslije podne su dječaci došli na proslavu i donijeli poklone. Dugo su se smijali, pjevali i igrali, a onda je jedan od njih rekao kako bi bilo lijepo da je i Orhan sa njima. Ostali su dodali da je Orhan dobar prijatelj i da ne ostavlja prijatelje u nevolji. Jedan od njih predložio je da ga pozovu, a drugi reče kako ne vjeruje da će doći jer majci nije rekao da je rođendan, pa nema poklona za Erhana. Erhan je ustao i potrčao prema vratima, a kad ih je otvorio, ugledao je uplakanog Orhana s crvenim balonom u ruci. Dječak je pružio slavljeniku balon i rekao da mu nije ljut, a onda su se zagrlili. Djeca su se jednog dana posvađala, a kad su majke izašle da ih pomire, svi su se razbježali kućama. Plavokosi dječak se borio sa četvoricom dječaka, ali je i on ostavio borbu i otišao u kuću. Četvorica dječaka su kasnije izašla vani. Zastali su pred kućom plavokosog dječaka, pa su se počeli hvaliti. Orhan je samo šutio, pa su ga njih četvorica nazvali kukavicom. On je i dalje šutio, a ostali su počeli pisati uvrede po zidovima plavookosog dječaka. Pisali su da je bezvrijedan, plašljiv i slab. Orhan ništa nije pisao, pa su ga opet nazvali kukavicom.
on je i dalje šutio, a četiri dječaka su ga počela zadirkivati. U tom trenutku se pojavio plavokosi dječak, pa su se njih četvorica razbježali. Plavokosi dječak upita Orhana zašto on nije pobjegao, a on mu uzvrati pitanjem: zašto bi bježao? Plavokosi dječak je tada uzeo komad ugljena sa zemlje i na zidu napisao: Orhan je junak. Ulicom je, osim kola, kamiona i automobila, prolazila i jedna kočija. Kočijaš je bio stari čovjek za kojeg se pričalo da je nekada vozio generale, kraljeve i ambasadore. Kad bi prolazio ulicom, djeca bi se penjala otraga na kočiju, pa bi mu onda vikali da pogleda iza. Jedino Orhan nije trčao za kočijom, niti je vikao kočijašu da pogleda otraga. Kočijaš ga je zbog toga volio više nego ostalu djecu, pa ga je često želio pozvati na vožnju. Jednog dana je i Orhan poželio popeti se na kočiju. Pokušavao je danima, ali velika djeca bi ga odbacila kao loptu. U nedjelju su sva djeca bila na utakmici, pa se Orhan uspio predvečer popeti na kočiju. Bio je izvan sebe od sreće, ali to nije trajalo dugo. Djeca su se vraćala s utakmice, pa su počeli vikati kočijašu da pogleda otraga, a onda su uhvatili Orhana i bacili ga na zemlju. Kočijaš se zaustavio, pa su se uplašili i razbježali, a uplakani Orhan je objašnjavao da se više nikada neće penjati. Kočijaš ga je uzeo u naručje, stavio na kočiju i odvezao kući. Orhan je bio presretan, a ostali dječaci su se stidjeli što su tako postupili s njim. Od tada se više nisu penjali na kočiju i vikali za kočijašem. Orhan se radovao pristiglom proljeću, a dok je trčao u dvorištu, zapao je za grane jelke i pao. Bio je ljut, pa je rekao jelki da se ne bi nalazila tu da je bila lijepa. Jelku su te riječi pogodile jer se sjećala kako je bila posječena u oči nove godine. Donijeli su je na prodaju, a kupio ju je Orhanov otac. Kad ju je doneo kući, svi su se skupili oko nje i divili se njezinoj ljepoti. Orhan je odlučio da će se nalaziti u salonu. Oko okićene jelke su se dugo igrala djeca. Ljubili su je i milovali, a kasnije ju je Orhan bacio u smeće. On se veselio proljeću, a jelka je duboko i tužno uzdisala. Kad se majka jednog dana vratila s posla, primijetila je da je neko od djece na zidu nacrtao zeca. Ljutito je pitala ko je to napravio, a stari dječak je tvrdio da on nije. Isto tako je tvrdio i Orhan, iako je on inače uvijek uzimao komadiće papira kako bi crtao na njima. Majka je sumnjala u Orhana, ali nije mogla vjerovati da bi on mogao nacrtati ovako lijepog zeca, pa se zato obratila starijim dječacima. Rekla im je kako je sigurna da je neko od njih krivac, jer je Orhan previše malen da bi mogao nacrtati ovako lijepog zeca. Kad je vidio da se majci sviđa crtež, Orhan je dotrčao i rekao da je on nacrtao zeca, iako mu ne vjeruje, on može nacrtati još jednog. Jednog dana je snijeg padao bez prestanka. Orhan se obukao kao neki vojnik i rekao majci da ide vani. Na ulici su se igrali djevojčice i dječaci. Bili su toliko uživljeni u igru da nisu primjećivali ko dolazi i odlazi. Orhan se polako uključio u igru i počeo se sankati. Polako je padao mrak, a dječjoj igri nije bilo kraja. Sve je bilo dobro dok negdje nije prsnuo prozor. Ubrzo se pojavio jedan ljutiti čovjek sa štapom u ruci. Pitao je ko je razbio prozor, a djeca su mu rekla da je Orhan to učinio. Orhan je počeo bježati, a kada je stigao do svoje kuće i zastao pred vratima,
U mraku je ugledao čovjeka koji nosi kapu i u ruci drži pušku. Dječak je od straha počeo drhtati i pravdati ga se kako nije on razbio prozor. Pošto čovjek nije ništa odgovarao, Orhan je počeo plakati iz sveg glasa. Na vratima se pojavila njegova majka, pa joj je počeo objašnjavati da on nije razbio prozor, ali da ga ovaj čovjek čeka. Majka je gledala okolo, ali nije vidjela nikoga osim Snjegovića, kojeg su tog dana djeca napravila pred Orhanovim vratima. Orhan se zastidio kada je shvatio o čemu je riječ, a zatim je srušio Snjegovića i tek onda ušao s majkom u kuću. Kad bi majka odlazila na posao ili se vraćala kući, Orhan bi je uvijek čekao na vratima. Na odlasku bi ga poljubila i pomilovala, a po povratku bi mu donijela neki poklon. Tog mu je dana majka rekla da bude dobar i da sluša Nanu. Kad je otišla, Orhan se vratio u sobu i počeo razmišljati. Bio je majčin dan i znao je da će sva djeca iz ulice čestitati majkama praznik i obradovati ih poklonima. Razmišljao je o tome šta bi mogao pokloniti svojoj majci, pa se sjetio crteža koji je nacrtao prije nekoliko dana. Na njemu se nalazila djevojčica s košaricom u rukama. Košarica je bila prazna pa je odlučio nacrtati nekoliko cvjetova. Nacrtao je puno cvijeća, ali je cvijeće u dvorištu bilo puno ljepše, pa je odlučio napraviti buket i pričekati majku na vratima. Na putu prema dvorištu ga zaustavi baka. Poslala ga je na spavanje, ali on nije mogao zaspati. Iskrao se u dvorište i napravio buket od najljepšeg cvijeća. Odlučio je da će majku čekati na stolici pored vrata. Čekajući je zaspao, a kasnije se probudio u svom krevetu. Pogledom je tražio cvijeće, a umjesto njega je ugledao veliku čokoladu. Potrčao je u susret majci koja ga je čekala raširenih ruku, a pored nje je u najljepšoj vazi stajao njegov buket. Orhan je obožavao ptice, a najveće zadovoljstvo bi osjećao kada bi ih uhvatio i milovao, a zatim stavio u kavez. Jednog posebno lijepog jutra, na Orhanov rođendan, rođaci su mu donijeli puno poklona, ali on je želio samo pticu. Majka mu je objašnjavala da ptice ne mogu živjeti bez slobode. On nije znao šta je sloboda, pa mu je majka i to objasnila, ali je on to shvatio na svoj način. Ponekad bi svojim prijateljima objašnjavao šta je to sloboda, ali nikako nije mogao naći pravi primjer za svoje objašnjenja. Jednog mu je dana otac donio kavez sa zlatno-žutim slavuljem. Orhan je poljubio oca i zahvalio mu na poklonu, a onda je uzeo kavez i istrčao u dvorište. Pustio je slavuja na slobodu, a njegovi prijatelji su se čudili. On im je objasnio da se ne trebaju čuditi, jer je to primjer za slobodu. Orhan je krenuo u vrtić i od tada se puno promijenio. Više mu nisu gledali kroz prste, a za svaku njegovu grešku majka bi prijetila da će reći ocu. Kada je u vrtiću razbio vazu, majka je već čula za to i prije nego se on vratio kući. Kad ju je pitao jesu li joj to javili telefonom, majka je odgovorila da joj je čavka rekla. Kad god bi Orhan nešto napravio, majka bi mu govorila da joj je čavka ispričala. Mislio je kako bi sve bilo lakše kada bi majka sve informacije primala preko telefona. U tom slučaju bi presjekao telefonsku žicu, ali nije znao kako bi stao na kraj čavki. Dok je razmišljao o tome, čuje je roditelje kako razgovaraju u filmu koji će ići gledati. Pravio se da ne zna ništa. A kad su se roditelji navečer spremili i rekli mu da idu kod liječnika, Orhan je upitao zar neće ići u kino. Nisu znali kako on zna za kino, a dječak im je odgovorio da mu je čavka rekla.
Naša ulica je bila razrovana i kroz nju više nisu prolazili autobusi i automobili. Jednog dana su došli majstori koji su odlučili asfaltirati cestu, a djeca su bila presretna zbog toga. Znali su da će njihovom ulicom opet prolaziti automobili i da će moći mahati putnicima. Radovi na ulici su bili pri kraju, a predvečer bi se pojavio čuvar. Zaprijetio je djeci da im lopta ne smije pasti na asfalt, inače će ostati bez nje. To je čuo i Orhan, ali nije povjerovao čovjeku. Kad se starac udaljio, on je bacio svoju loptu na sred ulice. Lopta je ostala na mjestu pa je Orhan krenuo po nju. Osjećao je veliku težinu dok je hodao, a na kraju se više uopće nije mogao pomaknuti. Počeo je vikati i tražiti pomoć, pa je dotrčao čuvar. Orhan ga je molio da ga izvuče i obećavao da više neće ponoviti ništa slično. Stari čuvar ga je izvukao i odveo pred okupljenu djecu koju je podsjetio na to da je asfalt lepljiv. Ulica je asfaltirana, a tragovi Orhanove cipele su ostali kao svjedok njegove neposlušnosti. Orhanovi su se preselili u novu devetokatnicu, ali Orhan nikako nije želio da napusti svoju staru kuću. Vi idite, ja ću ovdje ostati, reče on. A kako i da ide kad su mu svi drugovi ovdje? Za ovu ulicu su ga vezivale i radosne i žalosne igre. U ovoj ulici je prvi put poletio njegov zmaj, prvi put je zaigrao lopte. Ovdje je prvi put razbio glavu. Što bi mogao sam da radi u novoj ulici? Majka je razumjela Orhana i zato mu reče. Sinko, tamo idemo u goste, reče ona. Vjeruj mi, opet ćemo se vratiti. Prvi dan u novoj kući Orhan provede u sobi. Uopšte nije izlazio. Sa prozora je gledao djecu koje su se igrala. On se obrati majci koja je stavljala zavjese. Uopšte nisu dobra ova djeca. Prva noć u novom domu prošla je bez sna. Ujutru Orhan povika. Mama, mama, hajde da idemo u našu staru kuću. Želim da se vratim djeci iz naše ulice. Siđi i sačekaj me u dvorištu. Orhan se odjednom našao dolje. Ne prođe mnogo, a dječaci i djevojčice ga prosto opkoliše. Jedan ga prozva na biciklu, drugi mu dade romobil. Orhan se do podne dobro naigrao s djecom u novoj ulici, kad je ogladnio pope se. Majka mu u šali dobaci. Stvarno, nisu dobra djeca iz ove ulice, ali danas je već kasno, možemo li sutra da idemo u našu staru ulicu? A ne, reče Orhan, dobra su djeca iz ove ulice, da ostanemo ovdje. I tako su Orhanovi ostali da žive u novoj devetokatnici. U knjizi sam izdvojila par riječi za koje sam pomislila da niste čuli, pa poslušajte njihovo značenje. Knjižnica, biblioteka, knjižničarka, bibliotekarka, otraga, iza, odnosno pozadi, Snjegović, Snješko Bijelić. Zatim imamo kino, bioskop, cesta, put i košarica, korpa. E sada, kada ste čuli priču i upoznali se sa značenjem nepoznatih riječi, hajde da napravimo kratku analizu ovog prvog dijela. Glavni lik u ovoj priči je dječak Orhan. Sporedni likovi su djeca iz ulice, Orhanovi roditelji, Orhanova nana, kočijaš i dječak Erhan. Vrsta dijela, kratke priče. Mjesto gdje se radnja odvija,
ulica, tema dijela, djetinjstvo dječaka Orhana i ideja dijela, prikaz svih lijepih i teških trenutaka u odrastanju. Dječak Orhan je bio najmlađi dječak u ulici. Bio je odan drug. Nikada nije ostavljao svoje prijatelje u nevolji. Bio je talentovan za crtanje. Iako najmlađi, umio je da bude i nestašan. U nekim igrama bi ukazao i hrabrost, ali i tvrdoglavost i neposlušnost, kao što je to bio slučaj sa čuvarom. Trag njegove neposlušnosti ostao je na asfaltu. A ovako bi trebala da izgleda vaša sveska za školski rad. A za domaći zadatak ćete imati da prošetate do biblioteke i da pronađete knjigu Djeca triju ulica. Pročitat ćete preostala dva dijela. Toliko za današnji sat. Do sljedećeg susreta. Pozdravlja vas vaša učiteljica Aza.